Dobro jutro, pjevaju ptice. Dobro jutro, zlatne ravnice. Dobro jutro, široke gore. Dobro jutro, najljepše more. Dobro jutro, moja predivna, moja jedina, moja preljepa zemlja Hrvatska. Dobro jutro. Ukoliko ste naš stalni slušatelj, a promakla vam je pokoja emisija, posjetite našu web stranicu www.radiovrh.ca. Svaku nedjelju sa nama su stalni sponzori: Hrvatska seljačka stranka Vancouver, Odvjetnički ured Dušević & Company, Optičarska radnja Insight Optical, Atlas Painting, Adria Electric, Columbus Meat Market. Hvala sponzorima, kao i sponzorima na našoj internet stranici www.radiovrh.ca. Poštovani slušatelji, dobro jutro i dobro nam došli u još jednu od emisija Hrvatskog radio programa. Ovdje u Vancouveru pregršt lijepih vijesti. Čini mi se da kraj mjeseca je donio tako lijepo raspoloženje, prekrasne vijesti i događaji koji prate ovu hrvatsku zajednicu u ovom dijelu svijeta i čime se možemo ponositi. Naravno, želim vam dobro jutro još jednom svima vama gdje nas slušate. Dobro jutro naše Mariju Perkoviću, to jest ugodno lijepo poslijepodne u lijepoj našim slušateljicama kako u Njemačkoj tako i u Francuskoj, ali ipak pozdrav našoj hrvatskoj zajednici, župi Svetog Leopolda Bogdana Mandića na otoku Vancouver, našim slušateljima u Anakortisu koji su mi se javili neki i poželjeli da i ovaj program nastavimo kao što smo i do sada radili više od 50 godina, a u ovoj ekipi zadnjih 21. Pa poštovani slušatelji, danas je dan poseban, blagdan nedjelje, misno slavlje u našoj hrvatskoj zajednici, a nakon toga u 2:30 ponovo crkva, nadamo se, biti će puna i za tu priliku hrvatski kompozitori, a biti će predstavljeni od profesionalnih glazbenika, ljudi koji žive od glazbe i ljudi koji su izabrali svoj životni put u toj glazbi. Naravno, današnja emisija je oplemenjena prekrasnim prilozima, kako iz lijepe naše, tako i događajima koji su vezani za nas ovdje. Uživajte u današnjem programu i neka pjesma bude radost u vašim srcima, a raspoloženje, naravno, mi ćemo se potruditi, neke ćemo napraviti veselim, druge sretnim, a neke malo manje zadovoljnim. Uživajte u današnjoj emisiji i zajedno s vama današnju emisiju je uredio Zlatko Jelinić, a suradnici jedna dobra ekipa i o njima ćete čuti u toku programa. Nad Čitlukom sviće, već se ptice bude, vrhove planina, koda plamen hvata. Dobro jutro, Međugorska majko, dobro jutro, kraljice Hrvata. Crnica je tiha, na križ sunce pada, nad ljubuškim nebo topi se od zlata. Dobro jutro, Međugorska majko, dobro jutro, kraljice Hrvata. Dobro jutro, majko, uzmi me za ruku, stazu mi pokaži do nebeskih vrata. Dobro jutro, kraljice Hrvata.
kraljice Hrvata. Pastir preko polja goni svoje blago, skupljaju se prva raspjevana jata. Dobro jutro, Međugorska majko, dobro jutro, kraljice Hrvata. Dobro jutro, majko, uzmi me za ruku, stazu mi pokaži do nebeskih vrata. Dobro jutro, kraljice Hrvata. Dobro jutro, kraljice Hrvata. Dobro jutro, kraljice Hrvata. Braću, sve Hrvate, pitao sam samo za te, i svi su ti ime znali, al te nisu upoznali. Tražio sam ja te svuda, prenosio tvoja čuda, posvuda te ljudi znali, al te nisu upoznali. Međugorska djevo, kraljice Hrvata, majko naša od srebra i zlata, podari nam dio srca svoga za dobrotu roda hrvatskoga. Međugorska djevo, kraljice Hrvata, majko naša od srebra i zlata, podari nam dio srca svoga za dobrotu roda hrvatskoga. Svoju braću, sve Hrvate, pozvao sam da se vrate svetoj zemlji Hrvatskoj, tebi djevi božanskoj. Svoju braću, sve Hrvate, pozvao sam da ti svrate, kad izgube zadnju nadu, da im vjeru ne ukradu. Međugorska djevo, kraljice Hrvata, majko naša od srebra i zlata, podari nam dio srca svoga za dobrotu roda hrvatskoga. Međugorska djevo, kraljice Hrvata, majko naša od srebra i zlata, podari nam dio srca svoga za dobrotu roda hrvatskoga. Međugorska djevo, kraljice Hrvata, majko naša od srebra i zlata, podari nam dio srca svoga za dobrotu roda hrvatskoga. Međugorska djevo, kraljice Hrvata, majko naša od srebra i zlata, podari nam dio srca svoga za dobrotu roda hrvatskoga. Poštovani slušatelji, prije nekoliko godina sam imao
jedan ovako više savjet nego kritiku, gdje mi je jedan od naših redovnih slušatelja, dugogodišnjih slušatelja, rekao ovako: Zlatko, ujutro kada kreni živo, neka se sve raspada i neka im se noge tresu. Pa evo, krenuli smo iz Međugorja, a poštovani slušatelji, želim podijeliti s vama jednu informaciju koja je izuzetno važna za našu hrvatsku zajednicu danas ovdje. Kao što ste čuli, hrvatski kompozitori će biti predstavljeni u današnjem glazbenom programu koji je u našoj crkvenoj dvorani. Pozivamo vas da dođite sa obitelji, jer to je događaj. Neki su mi već prigovorili da smo to trebali nazvati kao božićni koncert. Vjerujem da u budućnosti će biti mjesta i za takvu priliku da predstavimo i repertoar kroz božićne pjesme. Ovaj puta smo ipak odlučili malo drugačije. Pozivamo vas da danas u 2:30 u našoj crkvenoj dvorani budete u što većem broju. Dođite, ulaz je besplatan. Možete donirati koliko osjećate i koliko možete na samom ulazu. Na ulazu ćete dobiti program koji ćete pratiti tokom predstave, to jest tokom glazbenog dijela koji je pripremljen za vas. Neka to sve bude jedno ugodno iznenađenje. Hrvatski kompozitori, to su vodeći kompozitori u Hrvatskoj koji su i u hrvatskoj povijesti zauzeli svoje posebno mjesto. Želimo vas pozvati da dođete danas u 2:30 u našu crkvu, a nakon toga u crkvenoj dvorani će biti i vrijeme za kavicu, kolač i malo razgovora o događajima, i vjerujemo da ćete biti sigurno svi iznenađeni. Nešto nisam spomenuo, možda namjerno, ali ipak da znate. Ovaj događaj, hrvatski kompozitori koji će biti predstavljeni vama, je u organizaciji naše udruge Hrvatske Society Group, Hrvatska seljačka stranka Ivan Gundulić Society Group Britanske Kolumbije ovdje u Vancouveru. Pripadamo obitelji HSS-a, Hrvatske seljačke stranke Kanade, i kao takvi djelujemo u ovom dijelu svijeta. I hrvatska povijest sigurno bi bila drugačija da nema Hrvatske seljačke stranke ili da je nije bilo u ovom dijelu i u cijeloj Kanadi. Dosta interesantna povijest, dosta interesantnih događaja je vezano za ovu udrugu Hrvata koji su kontinuitet našli u razmišljanju i životu braće Radić. Ali neka i to ostane za jednu drugu priliku. Iskoristit ću i današnju priliku da vas sve pozovem. Dođite, uveličajte blagdan nedjelje u jednom zajedništvu i naravno uživajmo u tom zajedništvu. Navalila tuga na mene, kao da bez mene ne može. Požurile malo godine, da me valjda prije ostave. A tebe mi ne spominju prijatelji što te poznaju, ko da imam nešto ja od to, što mi kriju da si kraj drugog. Ko da imam nešto ja od to, što mi kriju da si kraj drugog. Godina je previše, a života premalo. Poklanjam ti ovo sve, sve što mi je ostalo. Godina je previše,
bez tebe. Žice nikad lagale, kad su za nas dvoje svirale, što bi rekle kad bi vidjele svakog s druge strane ulice, što bi rekle kad bi vidjele svakog s druge strane ulice. A života premalo, poklanjam ti ovo sve, sve što mi je ostalo. Godina je previše, a života premalo, nek ti bude ovo sve, ne treba mi bez tebe, poklanjam ti ovo sve, godina je previše. Ništa ne ostavlja bolji prvi dojam od blistavog osmijeha. Specijalizirani centar s najvišim mogućim standardima stomatoloških usluga B-Dent. Cijenjeni slušatelji, ovako smo počeli da predstavljamo našeg novog sponzora. Ako planirate ići u Hrvatsku, evo mi vam predlažemo da uredite svoje zube ako trebate. B-Dent je suvremena opremljena stomatološka ordinacija za pružanje svih dentalnih usluga prema europskim i svjetskim standardima, koja prilikom liječenja koristi najsuvremeniju tehnologiju. Naše ljubazno osoblje će napraviti da se osjećate ugodno i posebno, te svesti na minimum vrijeme od naručivanja do dolaska. Naš cjelokupni dentalni tim cijeni vrijeme svojih pacijenata. Najbolji dentalni stručnjaci, vrhunski i nagrađivani stručnjaci svjetske razine sa kontinuiranom edukacijom, visoka kvaliteta i naravno doživotna garancija. Uštedite vrijeme i novac. Više od 15 godina iskustva onih koji se brinu o vašim zubima. Individualni pristup. Posvećujemo posebnu brigu i pažnju svakom klijentu i njegovim potrebama. Briga i pažnja. Naš tim je uz vas sa odgovorima na vaša pitanja, te da se osjećate bezbrižno i opušteno cijelim ovim putem. Zadovoljan pacijent sa širokim osmijehom naš je svakodnevni cilj. Poštovani slušatelji, zapišite broj telefona 3874173. Pa ako želite da ih zovete na WhatsApp, naravno da možete. 385 91 444 0403. Nothing will help you more to make the first impression than a bright smile. Specialized center with the highest possible standards of dental services. B-Dent.
što je nekad bilo, toga sada više nema, ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i budeljke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i budeljke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Sada imam što sam htjela, o čemu sam nekad snila. Trebalo bi da sam sretna, ali ja sam to nekad bila. Trebalo bi da sam sretna, ali ja sam to nekad bila. Ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i budeljke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i budeljke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Došli su novi dani, drugim se životom živi. Uzela sam što sam htjela, drugi mi nisu krivi. Uzela sam što sam htjela, drugi mi nisu krivi. Ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i budeljke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i budeljke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. La, la, la. Kad se sjedim moram zaplakati, kucam sada niko ne otvara, samo mene moje srce vara. Kucam sada niko ne otvara, samo mene moje srce vara. Umro ćaća moja majka mila, sve je jedinoga brata, sad su tvoja zaključa.
oprostit joj mora majko mila, sudbina je naša gorka bila, oprostit joj mora majko mila. Umro ćaća moja majka mila, sve je meni u životu bila, nema sestre jedinoga brata, sad su tvoja zaključana vrata. Nema sestre jedinoga brata, sad su tvoja zaključana vrata. Ćaća moja majka mila, sve je meni u životu bila, nema sestre jedinoga brata, sad su tvoja zaključana vrata. Nema sestre jedinoga brata, sad su tvoja zaključana vrata, sad su tvoja zaključana vrata. Materina Mara, na miguša bećaruša stara, na usta se umetnula svoga, starog lolu kralja bećarskoga. Volila je dernerke i stila, prva cura u selima bila. Kad se sa mnom uvati u kolo, vrtit će se nebo naokolo. Igraj mare, prašina se diže, širi ruke, okreći se brže. Prašina te ovila u bilo, hajde mare, dotakni mi tilo. Ma igraj mare, prašina se diže, širi ruke, okreći se brže. Prašina te ovila u bilo, ma ajde mare, dotakni mi tilo. Igraj mare, prašina se diže, širi ruke, okreći se brže. Prašina te ovila u bilo, hajde mare, dotakni mi tilo. Igraj mare, prašina se diže, širi ruke, okreći se brže. Prašina te ovila u bilo, hajde mare, dotakni mi tilo. Junačkoj zemlji miloj, lijepoj i dalekoj, u godini gospodnjoj 600 i nekoj, spustila se na tu zemlju sila. Plava je krv narod predvodila. Zemlja kamen puca kroz nebeska vrata, dojahao bijeli vitez sa mačem od zlata. Dajte mi komad zemlje svete, zemlja je i mati i dijete. Ljubi svoju zemlju, na njoj ti sagradi dom i brani je krvlju
krenu na trag kroz nebeska vrata. Ostavio lijepu našu bez gladi i rata. Pred nebeskog oca klekne s riječima od zlata. Predao sam zemlju svetu u ruke Hrvata. A junačka, zemlja moja mila, to nas je riječi zapamtila. Ljubi svoju zemlju, na njoj ti sagradi dom i brani je krvlju svojom, povezan si s njom. Ljubi svoju zemlju, ljubi blagoslovljen plod i ponosno po njoj hodaj svoj zemaljski hod. Dajte mi komad zemlje svete, zemlja je i mati i dijete. Ljubi svoju zemlju, na njoj ti sagradi dom i brani je krvlju svojom, povezan si s njom. Ljubi svoju zemlju, ljubi blagoslovljen plod i ponosno po njoj hodaj svoj zemaljski hod. Dajte mi komad zemlje svete, zemlja je i mati i dijete. Poštovani slušatelji, trudimo se da i našu emisiju napravimo interesantnom i zanimljivom svaki puta kada je slušate i odlučili smo da vam ponudimo neke priloge iz nekih drugih radijskih emisija ili putem interneta koje nađemo i koje odlučimo da bi mogli podijeliti zajedno s vama. Pa i u današnjoj emisiji ćemo imati nekoliko priloga. Želim se zahvaliti poštovanom gospodinu Stipi Tijardeviću koji je poslao prilog, u stvari 2 priloga iz njegovoga kraja, iz Naklica. Naklice su vam jedno mjesto iznad Omiša. Zračne linije nekih 40 metara od mora, ali dosta ima za voziti se. Možete brzo ako doći do Omiša, ako sletite odozgo kao kamen, ali ako se vozite uzet će vam više od 15 minuta. To bi bilo to da upoznate malo i Naklice i našega Stipu, a mi nastavljamo naravno s lijepim pjesmama i jedan prilog koji je izuzetno interesantan, povijesni, a radi se o Poljičkoj republici. Velika fešta u zaleđu Omiša. Poljička republika ima svjetsku prvakinju u rafa bočenju, Anu Juginović, koja je za Hrvatsku osvojila povijesnu zlatnu medalju i zato je ona naša dobra strana dana. Nakličani su joj pripremili svečani doček i ujedno proslavili 40 godina djelovanja bočarskog kluba Naklice. Sa slavlja Rade Županović. Ova mlada Nakličanka ispisala je novu stranicu hrvatskog sporta. Sa svjetskom medaljom zlatnog sjaja iz Turske ponosno se vratila u svoje malo mjesto u Omiškom zaleđu. Najbolja je na svijetu u kategoriji rafa bočanja. Sigurno da nema većeg ponosa i stvarno sam jako ponosa na sebe. Drago mi je da je baš ta zlatna medalja došla ovdje u Naklice. Sigurno se pitate što je to rafa bočanje. U Dalmaciji bi vam rekli to je ono kad balotaš viče tučem. Riječ je o disciplini preciznog izbijanja boča. Rafa boča je nešto novo, ali je veoma blisko našem podneblju koje znači gaji ovu bakelitne boče, manje više svako malo mjesto ima svoj turnir, ima svoj zog. I samo činjenica da smo mi u toliko kratko vremena došli, pa
sigurno među 4 najbolje nacije na svijetu, to je iznimno velika stvar. Koja nije došla sama od sebe. Kroz ovo žbunje Ana se cijelo ljeto probijala do improviziranog terena gdje je neumorno trenirala i po 8 sati na dan, uz podršku oca i kolega iz reprezentacije. Ne znam, jeste li vidjeli terene gdje smo se mi pripremali za to, onda vam je sve jasno. Znači, bez nekog ulaganja nema tu budućnosti, ali i dalje mi smo talentirana nacija za to i nema straha. I bez infrastrukture mi ćemo i dalje se boriti s najboljima na svijetu. U neke druge stvari se ulaže, u ovo ne, ali evo nadam se, kako sam rekla, da će ova zlatna medalja dosta toga promijeniti. Slažu se s mladima i stariji mještani Naklica, ponosa Poljičke Republike koja je iznjedrila brojne vrhunske sportaše. Pitaju se s pravom gdje bi dogurali da su imali bolje uvjete. Nažalost, ovo selo, mjesto nema takve uvjete da bi se mogli još više razvijati, a da je ovo jedan putokaz, odnosno povod da bi se uložilo i da bi se nešto investiralo u ovo povijesno malo selo Poljičko, iz kojega je to proizišla svjetska prvakinja i to je jedan fenomen. A taj fenomen danas im je osigurao feštu o kojoj će se dugo pričati. Ovo je nama od mali nogu bija san doći ovako u selo gdje je puno ljudi, gdje smo sve ulipšali ovaj dan i nadam se da ovo nije zadnji takav dan što se tiče naše, jer mi smo još mladi i još ćemo mi pokazati puno toga što se tiče naših igranja u svijetu. A da je tako svjedoče i ova djeca kojima su Ana i njene kolege veliki uzori. U Naklicama se rađa i umire sa balotama u rukama. Pa istina je, imamo mi juniorskog prvaka i u kategorijama boćanja i juniorska je Ana bila prvakinja, ali mislim da je ipak ovo centar svijeta što se tiče balota. Potvrđeno je i mislim da neće ostati na ovome. Idemo dalje? Idemo dalje. Istim ritmom? Istim ritmom. Tome se nadamo svi, jer fešti koje smo danas svjedočili rijedak je fenomen. Malo mjesto sa velikim srcem i velikim potencijalom. Ljube moja, noćas ću s gitarom, ljube moja, po tvoj prozor doć, ljube moja, pismom da ti kažem, lipo spavaj, ružo, laku noć. Ljube moja, bili brod kad krene, ti ne plaći, pivaj ko i ja. Ova pisma nek te siti mene, ljube moja, ružo mirisna. Neka zapiva moja Dalmacija, sunce i more i cvit u tvojoj kosi. Neka kad krene, ti ne plaći, pivaj ko i ja. Ova pisma nek te siti mene, ljube moja, ružo mirisna. Neka zapiva moja Dalmacija,
Kame si bila, ka rosa na cviću, sa usana bila, i ljubav i sriću. A ja bi ti pismom ti prići, još ljubavi ima, ka ulja u svići. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva život cili, da se barem opet vrati vrime kad smo sritni bili. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Ne vraćaš se više u pisme i riči, i nema te sa mnom u nijednoj priči. A ja bi ti pismom ti priči, još ljubavi ima, ka ulja u svići. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva život cili, da se barem opet vrati vrime kad smo sretni bili. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Ništa ne ostavlja bolji prvi dojam od blistavog osmijeha. Specijalizirani centar s najvišim mogućim standardima stomatoloških usluga B-Dent. Poštovane gledateljice i gledatelji, ne, niste pogriješili. Ovo nije emisija Vrijeme, nego TV kalendar, i to dio posvećen Svetoj Katarini Aleksandrijskoj, čiji blagdan Katolička crkva danas obilježava. Zbog nje i davno uočenog čestog zahladnjenja, pa i snijega oko 25. studenoga, nastala je jedna od najpoznatijih pa i najpopularnijih meteoroloških uzrečica. Sveta Kata, snijeg na vrata. O svetici koju povezujemo uz prve pahulje snijega pouzdano se zna samo da je bila mučenica. Prema predaji, rođena je krajem 3. stoljeća u rimskoj provinciji Aleksandriji za vrijeme najvećih progona kršćana, a pobožna mašta o njoj je stvorila legendu s mnogim inačicama. Jedna od njih govori da se rimski car toliko zaljubio u Katarinu da se odlučio rastati od svoje žene.
no kada ga je mlada kršćanka odbila, odlučio je se osvetiti te organizirao filozofsku raspravu u kojoj je 50 mudraca imalo zadatak dokazati joj kako je besmisleno vjerovati u Krista. Katarina, odlična govornica te vrsna poznavateljica filozofije i teologije, pridobila je mudrace koji su se obratili na kršćanstvo. Razjareni car pogubio je mudrace i Katarinu, a prema legendi, anđeli su njezino tijelo prenijeli na goru Sinaj i ondje ga pokopali. Manjak provjerenih činjenica o njoj bio je povod da se 1969. godine izbaci iz liturgijskog kalendara, no u njega je vraćena 2002. intervencijom pape Ivana Pavla II. Tijekom povijesti, Svetu Katarinu osobito su štovali studenti filozofije. Tako su Isusovci, osnivači filozofskog studija na Zagrebačkom kolegiju, pokraj njega dali sagraditi baroknu crkvu Svete Katarine, jedan od najljepših bisera hrvatske sakralne umjetnosti. Sveta Kata, snijeg na vrata, bura pjeva, kamena svaka brata. Sutra će more biti hladno, al u srcu vruće, ništa jadno. Sveta Kata, sveti znak, bijeli beo zimskih trag, ruke griju, vino teče, dokle god smo tu, vrijeme neće. Crkveno zvono, miris bora, zemlja diše, priča stara mora. Oblak pleše, sunce tone, naša ljubav kroz bure zvone. Kamen puca, al duša ne. Sveta Kata, sve nas pove tamo gdje škripa starog krova. Tu je pjesma života nova. Sveta Kata, sveti znak, bijeli veo zimskih trag, ruke griju, vino teče, dokle god smo tu, vrijeme neće. Sveta Kata, sveti znak, bijeli beo zimskih trag, ruke griju, vino teče, dokle god smo tu, vrijeme neće. Snijeg na vrata, mir na duši, Dalmatinska zima srce služi. Sveta Kata, vječni plamen, u ljubavi smo kamen za kamen. Poznato je da se u Istri dobro jede i dobro pije, a ono što se pije su vrhunska vina, jer kultura vina u ovim se krajevima njeguje dugi niz godina. Vino spaja ljude, izaziva neke od najljepših emocija i jednostavno je radost života. A upravo te radosne i lijepe trenutke i mi smo doživjeli u vinariji Kozlović na proslavi Martinja.
Slavimo Martinje u vinariji Kozlović i u Momjanu. Već 200 godina u Momjanu imamo jednu prekrasnu proslavu mladoga vina. Martinje, 11. dan kada počinjemo prezentirati novu berbu i rezultat vrijednog rada velikog broja ljudi koji je s nama. U čaši nam je Malvazija 25. još uvijek nije potpuno čista, ali je zato mirisna i užitna. I taj moment vina htjeli smo podijeliti sa svim prijateljima večeras. To su nam prijatelji, poslovni partneri, ljudi koji su s nama cijele godine i koji su došli podijeliti ovaj moment s nama i s vinom da probaju ono što je u stvari rezultat našeg rada. Martinje u Momjanu je jedno od najstarijih u Istri općenito i to možemo dosta sigurno reći zato što imamo neke zapise iz 17. stoljeća, iz putopisa tu jednog gospodina, biskupa koji je putovao po Istri i on je već, znači u 17. stoljeću spomenuo kako je došao u Momjan i vidio da se tu slavi Martinje. Tako da je to stvarno jedna jako drevna fešta ovdje, svečanost. Tu smo u centru za muškat Momjanski i mi počinjemo, recimo, otvaranje ove fešte se dešava na dan Svetoga Martina, 11. kada blagoslivljamo mladi muškat. Zato što je on tu već zadnjih 300 godina na ovom području i on je, recimo, naš ponos. Prije je bilo tradicionalno, kao što je možda još u nekim mjestima u Istri, da se kuša vino u svakoj konobi ili u svakoj kantini, baš podrumu te familije, tako da su svi otvarali i bilo ih je jako puno. Tu ideju malih konoba smo odlučili promijeniti i ujediniti sve proizvođače i ponuditi svim posjetiteljima mogućnost da dođu tu i da na jednom mjestu probaju recimo taj en primer mladih muškata i naravno da probaju onda i sve ostalo što imamo. Kad se dolazilo na Martinje prije, 50 godina, bilo je tradicionalno da ćeš probati mlado vino, muškat, da ćeš probati purana, šugo nekakav ili sa paštom, da ćeš probati kupus, sigurno to imamo tu u šatoru i frituru obavezno. Uživamo, inače vina Kozlović jako volimo. Ja sam prvi puta ovdje sa svojim prijateljima. Prijatelj imao je rođendan prije 4 dana, pa smo to odlučili ovdje obilježiti. Pijemo Malvaziju. Inače volimo i odležanu Malvaziju, ali evo sada pijemo svježu. Evo, s prijateljicama sam na izletu. Sasvim slučajno smo htjeli posjetiti Kozlović vinariju i evo, uživamo na partiju. Vina su odlična, probali smo valjda sva. Planiramo ostati do jutra. Odlično je, živjeli! Vinarija Kozlović ne treba ništa apostrofirati, pioniri istarskog vinarstva. Ovo konkretno za mene najbolje istarsko crno vino, Santa Lucia Noir. Mislim da u Istri vinari uz maslinare su napravili najveći iskorak. Gastronom je na vrhunskom nivou, vina, maslinovog ulja, imamo se čime ponositi. Svi koji dolaze tu, koji će probati vina i probati sve ostalo što su spremili, će moći doživjeti ovaj trud, izuzetni trud, veliku količinu energije i da će osjetiti koliko je nama bitno sve ovo što radimo. Kad srce kaže ljeto, kaže plavo, kaže zeleno, slatko, slano, kaže kaže solo, kaže skupa, kaže kaže sjedi, kaže kreni, kaže svježe, kaže vruće, solo, skupa, kaže vruće. Kad srce kaže ljeto, kad srce kaže hajmo, kaže hajmo, kaže hajmo, kaže hajmo. Kad srce kaže ljeto, kad srce kaže Hrvatska.
Cijenjeni slušatelji, prijatelji Hrvatskog radio programa, iskoristit ću priliku da podijelim s vama ovu informaciju koju sam spomenuo i na početku. Danas u 2:30 u našoj Hrvatskoj crkvi 3105 East 1. avenija će biti koncert ozbiljne glazbe, a slavit ćemo hrvatske kompozitore. Dođite, siguran sam da ćete se ugodno iznenaditi i na taj način ćete i dati potporu onima koji su se trudili u zadnjih nekoliko mjeseci da sve ovo organiziraju. Domagoj Ivanović violina, Elena Razlog mezzosoprano i Tina Chang na pijanu će pokazati koliko su se trudili da vam prikažu kroz glazbu hrvatske kompozitore. Naravno, svi su oni profesionalci i dolaze nam iz Filharmonije Vancouverske. Znači, to nije, rekli bi, average, to su najbolji koji mogu biti. A i mi se ponosimo s njima, jer jednostavno dali su svoje vrijeme da slave hrvatske kompozitore zajedno s nama. Dođite, cijela obitelj, svi ste dobrodošli, ulaznice su besplatne, nema ih. Možete dati svoju donaciju kao jedan primjer zahvale onima koji su se potrudili da ovo sve organiziraju. Hrvatska seljačka stranka sekcija za kulturu je pod vodstvom poštovane gospođe Ljiljane Cesić to sve lijepo pripremila za vas. Također članovi sekcije i drugi članovi organizacije će biti vaši domaćini u crkvenoj dvorani nakon koncerta gdje ćemo imati posluženu kavu i kolače. Svi ste dobrodošli. U puno osvježavajuće slane vode dodaj malo osmijeha. Ne prži predugo. Odaberi najsvježije iz prirode. Lijepo serviraj. Pozovi svoje najbliže. I imaš sve sastojke za savršen odmor. Okusi užitke. Hrvatska, tako lijepa, tako naša. Funky biznis je sa vama, ponos je u nama, u suradnji sa Jutarnjim listom. Ajmo ljudi! Ponos je u vama, ponos je u nama, ljudi kreće galama. Ponos je u vama, ponos je u nama, Hrvatska se budi, kreće galama. Ponos je u vama, ponos je u nama, ljudi kreće galama. Ponos je u vama, ponos je u nama, Hrvatska se budi, kreće galama. Cijelo selo opet želi ići na euro. Karata je malo, svako stalno surfa internetom, pa i ja štedim svaki euro. Iako je vani vrijeme vedro, čupam kosu 7 dana tjedno. Al to je tako ko da tražim zakopano blago. Znojim se, planovi su mi crni ko da sam čago, jer želim na tribine sjest. Zašto bi vam lago, ja provalit ću u HNS i prekršit zakon. Nazvao bi Čiro, al on bi mi rekao Šine, čuo sam, imaš divne rime. Al znaj da svi me traže, isto svi žele kartu više, nemoj dati, bez veze laži, molim te. Prva nedjelja Došašća. Draga braćo i sestre, dragi Hrvati u Vancouveru, danas započinjemo jedno od najdragocjenijih razdoblja naše vjere. Došašće. Vrijeme tihe pripreme i budnosti, vrijeme u kojem se srce uči čekati. Nije to obično čekanje, nego ono koje mijenja čovjeka iznutra, jer dolazi onaj koji jedini može dati smisao svakom našem dahu, Isus Krist. Evanđelje ove nedjelje, Marko 13, 33-37, donosi Isusove riječi koje odzvanjaju kroz stoljeća. Pazite, bdite, jer ne znate kada će doći vrijeme. Gospodin ne govori ove riječi da nas prestraši, nego da nas probudi, jer prečesto živimo zatvorenih očiju, tješeći se sitnicama koje nas nikad ne mogu ispuniti. A on stoji na vratima našega života i tiho kuca. Došašće nas poziva na 3 sveta koraka. Prvi. Budnost srca. Budni možemo biti samo ako nam je srce živo. Ako dopuštamo Božjoj riječi da nas dotakne. Ako prestanemo odgađati dobro koje već danas možemo učiniti. Budnost je sposobnost da u svakodnevnim sitnicama prepoznamo Božje tragove. U osmijehu djeteta, u toplini doma, u trenutku tišine nakon napornog dana,
u kratkoj molitvi koju izgovorimo prije spavanja. 2. Očekivanje s nadom. Sveti Pavao nas podsjeća. Vjeran je Bog, po kojem ste pozvani u zajedništvo s njegovim sinom. 1. Korinčanima 1:9. Ako je Bog vjeran, onda ni naš život nije slučajnost. Neka ovo došašće bude vrijeme u kojem ćemo se ponovno sjetiti da je On na našoj strani, da On vodi naše korake, čak i kada sve izgleda nejasno. U našoj hrvatskoj zajednici, daleko od domovine, nada je često najljepša snaga. Ona nas drži zajedno. Ona nas grije kao topla svjetiljka u dugim zimskim večerima ovdje na Pacifičkoj obali. 3. Otvaranje vrata Kristu. Krist ne ulazi silom. On čeka. Čeka trenutak kada ćemo mu reći: Gospodine, evo me. Umoran sam, ali tvoj sam. I onda dolazi, ne kao sudac, nego kao prijatelj, liječnik, brat. On dolazi da iscijeli razočaranja, da ispuni prazninu, da dotakne rane koje nitko drugi ne vidi. Možda je baš ovo došašće trenutak da mu dopustimo više nego dosad. Možda je vrijeme da prestanemo bježati, da prestanemo živjeti samo na brzinu, nego da zastanemo i kažemo: Bože, vodi me, trebam te. Dragi moji, dok palimo prvu svijeću na adventskom vijencu, neka nas podsjeti da i najmanje svjetlo razbija tamu. Neka u našim domovima u Vancouveru zasja mir, ljubav, praštanje i toplina obiteljskog zajedništva. Molimo da nas ovo došašće učini osjetljivijima na Boga i bliže jedne drugima. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vam srca ispuni mirom, a vaše domove svjetlom koje dolazi s neba. Amen. Molim te, Bože, umiri taj vjetar nad pustom i tužnom slavonskom ravnicom, jer hladno je i boli i dlan toplinu traži, a krovovi što nestaju dušu mi diraju. Molim te, Bože, pošalji anđele da ljubav u srca zauvijek spreme. Slušaj me, Bože, u molitvi mojoj, daj da bude toplo svoj djeci tvojoj. Daj da bude toplo svoj djeci tvojoj. Molim te, Bože, umiri taj vjetar nad pustom i tužnom slavonskom ravnicom, jer hladno je i boli i dlan toplinu traži, a krovovi što nestaju dušu mi diraju. Molim te, Bože, pošalji anđele da ljubav u srca zauvijek spreme. Slušaj me, Bože, u molitvi mojoj, daj da bude toplo svoj djeci tvojoj. Daj da bude toplo svoj djeci tvojoj.
Došla sam ti na kolena, Vatrsadske dvore tvoje. Nosim ti dušu punu pokore i ovo umorno srce moje. Oko mene puno ljudi, svaki nosi svoje brime. Sviću zapali, krunicu zmoli i tiho sazva tvoje lipo ime. Sviću zapali, krunicu zmoli i tiho sazva tvoje lipo ime. Majko naša Hrvatska, ča mi daješ mir, ča me pelješ kroz nevere, rukom svojom delaš put, pa sam s tobom sigurna. Majko naša Hrvatska, ča mi milost darivaš, za mornare i za stare, i za bolne i za mlade, svoju milost poklanjaš. Došla sam ti na kolenah, Vatrsadske dvore tvoje. Nosim ti suze moje pokore, sklopljene ruke svoje. Oko mene puno ljudi, svaki nosi svoje brime. Sviću zapali, krunicu zmoli i tiho sazvat tvoje lipo ime. Sviću zapali, krunicu zmoli i tiho sazvat tvoje lipo ime. Majko naša Hrvatska, ča mi daješ mir, ča me pelješ kroz nevere, rukom svojom delaš put, pa sam s tobom sigurna. Majko naša Hrvatska, ča mi milost darivaš, za mornare i za stare, i za bolne i za mlade, svoju milost poklanjaš. Za mornare i za stare, i za bolne i za mlade, svoju milost poklanjaš. Poštovani slušatelji, kada se bavite društvenim radom i kada odvajate svoje vrijeme od obitelji, odvajate svoje vrijeme od svojih prijatelja, dajete nešto za svoju zajednicu, u ovom slučaju hrvatsku zajednicu, ponekada se i osjećate da je to možda i bespotrebno ili da je to izgubljeno vrijeme. Vjerujem da ste neki se tako osjećali. Ali još uvijek postoje divni ljudi koji ipak vjeruju da mogu nešto učiniti, da mogu nešto napraviti, da mogu nešto dati svojoj zajednici, a da ne očekuju ništa za uzvrat. Da ne očekuju jednostavno ništa. Da jednostavno žele da budu dio i da budu neko ko će darivati svoje vrijeme, darivati svoj rad. Pa evo jedan takav događaj koji se desio u našoj hrvatskoj zajednici prošle godine. Ako se sjećate, bila je izložba hrvatskih slikara. Nova priča, nastavak slijedi.
Pa poslušajmo i ovu poruku koju ćemo podijeliti zajedno s vama. Dragi prijatelji Hrvatskog radio programa, dragi naši slušatelji gdje god nas slušali, a posebno nam je zadovoljstvo da vas i pozdravimo ovim putem. Ranije ove godine u travnju održali smo našu prvu izložbu hrvatskih umjetnika. Bili smo vrlo zadovoljni odazivom te koliko je hrvatska zajednica privlačna takvom događaju. Odlučili smo ponoviti izložbu svake buduće godine, te nam je želja da i ostali hrvatski umjetnici se pridruže sa svojim radovima. Naš odbor želi pozvati sve lokalne zainteresirane umjetnike hrvatskog podrijetla da nam se jave preko elektronične pošte croatian-artist@vancouver.hss-canada.ca sa sljedećim informacijama. Vaš životopis umjetnika s vašom slikom. Koju vrstu medija koristite? Umjetnik mora osigurati originalna umjetnička djela, priložiti slike umjetnina koje želi izložiti, uključujući dimenzije djela i jesu li na prodaju. Ako je umjetnina uokvirena, uključite neuokvirene i uokvirene dimenzije. Željeli bismo organizirati sljedeću umjetničku izložbu na temelju umjetničkih radova i informacija koje dobijemo od vas, umjetnika. Cilj nam je predstaviti što je moguće više domaćih hrvatskih umjetnika za našu sljedeću izložbu u travnju 2026. godine i pružiti priliku i platformu onim umjetnicima koji bi htjeli prodati svoje radove. Kulturna sekcija Hrvatske seljačke stranke Ivan Gondulić ovdje u Vancouveru to organizira u svojim prostorijama 7870 Burnaby. Pa evo, pozvani ste i pozovite svoje prijatelje, a ovu poruku ćemo podijeliti s vama još sigurno lijepi niz naših emisija. Svakog dana mislim na tebe. Slušam vijesti, brojim korake. Nemir je u srcima, a ljubav u nama. Ima samo jedna istina. Svaka zvijezda sija za tebe. Kamen puca, pjesma putuje. 1000 generacija noćas ne spava. Cijeli svijet je sada sa nama.
zvijezda sija za tebe. Kamen puca, pjesma putuje. Tisuću generacija noćas ne spava. Cijeli svijet je sada sa nama. Vratit ću se, moram doći, tu je moj dom. Moje sunce, moje nebo. Novim dan se budi kao sreća osvaja. Ti si tu sa nama. Moja domovina, moja domovina ima snagu zlatnog žita, ima oči boje mora. Moja zemlja Hrvatska ima snagu zlatnog žita, ima oči boje mora. Moja zemlja Hrvatska. Cijenjeni slušatelji, evo danas imamo i rođendansku čestitku, pa ako je tako, poslušajmo poruku. Sve najbolje povodom rođendana našem dragom prijatelju Gabrielu Čulig od srca. Neka vas prati zdravlje, veselje i Božji blagoslov žele Marijana i Tomislav Blažević. Živjeli gospodine Gabriel, živjeli nam još lijepi niz godina da se zajedno sretnemo i da nazdravimo. Sretan vam rođendan. Još su naši stari rekli, prijatelj je poput brata, to sve danas manje vrijedi, važniji je sjaj od zlata. Sve na prste jedne ruke, izbrojati ja ih mogu, što bi za me u ponoći priskočili da pomognu. Sve manje prijatelja da u vatru ruku stave, a sve više onih lažnih prijatelji što se prave. Uz tebe su svi ko jedan, dok je pjesme i veselja, a čim nešto poslu krene, sve je manje pravih prijatelja. Iskrene i za vjerne, ja za stolom čuvam mjesto, ne za one što za škude prodali bi staro prijateljstvo. Ako nekom prijatelj si, to stani do nebesa, nemoj nikad nikom biti prijatelj iz interesa. Sve manje prijatelja da u vatru ruku stave, a sve više onih lažnih prijatelji što se prave. Uz tebe su svi ko jedan, dok je pjesme i veselja, a čim nešto poslu krene, sve je manje pravih prijatelja. Sve manje prijatelja da u vatru ruku stave, a sve više onih lažnih prijatelji što se prave. Sve manje prijatelja
da u vatru ruku stave, a sve više onih lažnih prijatelji što se prave. Uz tebe su svi ko jedan, dok je pjesme i veselja, a čim nešto poslu krene, sve je manje pravih prijatelja. Evo zašto istina me boli, moje staro ja više ne postoji. Godine su učinile svoje, mnogo ih je pa se svega boje. U kosu mi zalutala zima, na lice se urezale bore, umorile se oči lutalice, odaju ih suze izdajice. Lako starost zaplače od sreće, a još lakše zaplače od bola, jer živote činili smo čuda u mladosti, u vremena luda. Lako starost zaplače od sreće, a još lakše zaplače od bola, jer živote činili smo čuda u mladosti, u vremena luda. U kosu mi zalutala zima, na lice se urezale bore, usporili u manju brzinu, ja i žene, a i uspomene. Lako starost zaplače od sreće, a još lakše zaplače od bola, jer živote činili smo čuda u mladosti, u vremena luda. Lako starost zaplače od sreće, a još lakše zaplače od bola, jer živote činili smo čuda u mladosti, u vremena luda, jer živote činili smo čuda u mladosti, u vremena luda, u mladosti, u vremena luda. Nije svaka rana ista tuga, svaka nije. Netko sjedi pokraj vatre, al se vatrom ne ogrije. Nisam bio kruha gladan, nisam vode žedan bio, al bez svega ostao sam kada nju sam izgubio. Hej sokole, ptice
ptico siva, nosi me do njenih dvora. Još jedan put da je vidim, prije nego svane zora. Pa nek bude, nek se desi da me zemlja sebi vrati. Koliko sam volio je, barem tada svi će znati. Nisam bio kruha gladan, nisam vode žedan bio, al bez svega ostao sam kada nju sam izgubio. Ej sokole, ptico siva, nosi me do njenih dvora. Još jedan put da je vidim, prije nego svane zora. Pa nek bude, nek se desi da me zemlja sebi vrati. Koliko sam volio je, barem tada svi će znati. Ej sokole, ptico siva, nosi ga do njenih dvora. Još jedan put da je vidi, prije nego svane zora. Pa nek bude, nek se desi da me zemlja sebi vrati. Koliko sam volio je, barem tada svi će znati. Koliko sam volio je, barem tada svi će znati. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Đira Rogoznica. Na sunčanim obroncima Zečeva Rogozničkog, gdje se maslina stoljećima ukorijenila u kamen, nalazi se OPG Laurenta, gospodarstvo čije ulje nosi miris Mediterana i snagu dalmatinskog podneblja. Gospodine Živkoviću, kako je započela vaša priča s maslinarstvom? Ja se bavim maslinarstvom, pa reklo bi se cijeli život, samo jedna razlika biti amater. Radi hobi maslinarstva, drugi par postolije, što bi mi rekli, je profesionalno bolje maslinarstvo. Profesionalno bolje maslinarstvo je krenulo, ima 6 godina. Kad sam dao otkaz u svojoj bivšoj firmi, sam po struci geolog, krenulo je zato što sam smatrao da mogu sam imati svoj proizvod, svoj vrhunski proizvod, jer sam bio svjestan da imam vrhunski proizvod, samo ga je trebalo nekako implementirati u cijelu tu priču. Znao sam da imam dobru pozadinu, da imam dugu tradiciju proizvodnje, to znači masline koje su stare par mjeseci do nekoliko stotina, 500, 600, 700 godina, gdje su se generacije bavile, gdje je područje samog uzgoja maslinarstva prirodno, gdje je težak teren, međutim taj težak teren je uvijek dava vrhunska ulja i zbilja nije bilo teško se odlučiti s čime se baviti. Volim biti vani, volim se baviti s ovim što sad radim, to se objasnilo, rekao, znači prvi dan nakon što sam dao otkaz, kad se počnem baviti s ovim, rekao sam, to je to, nisam falio. Zbog čega je zapravo ovo područje pogodno za uzgoj maslina? Ova lokacija Zečevo između Primoštene i Rogoznice nalazi se točno na pola puta sjevera i juga Jadrana. Znači ovo je mikrolokacija koja prvo ima najmanju količinu obore na ovoj strani Jadrana. Drugo, pogodno je zato što na ovom području, unatoč tome što nemate puno kiše, vi nemate puno veliki napad, ajmo reći, štetnika. Drugo, maslina je takva kultura koja voli aridna područja, koja se jako dobro prilagodila tome kroz desetke tisuća godina i to se može vidjeti kroz tradiciju ovoga cijeloga kraja. Znači vi od područja Podorljaka, uzet ćemo mikrolokaciju Podorljaka, Primošta, imate masline koje su stare sigurno i 1000, ako ne više godina. Što biti onda logično, jel, ako je neko tu sadio već stoljećima, tisućima masline, taj kraj je dobar. A konačnu potvrdu dobijete s time šta ulja iz ovoga kraja su dobivala zbilja vrhunske prestižne nagrade koje su dale konačnu potvrdu
te kvalitete proizvoda, kvalitete ulja. I vaše ulje prepoznato je i nagrađivano na domaćim i svjetskim natjecanjima. Po čemu je prema vašem mišljenju posebno? Inzistira na domaćim autohtonim sortama, prvenstveno na oblici. Oblica je najraširenija hrvatska sorta. Ja je volim zato što je moja, zato što je dalmatinska, zato što je iz ovoga kraja, zato što daje najbolje. Znači, ona iz ovoga krša daje drugačije rezultate, drugačije ulje nego iz područja debele zemlje, gdje je bogatije tlo. Ona u biti daje najbolje, jer maslinaka je pod stresom, taj stres nju uzrokuje da daje veću količinu fenola povlači nešto drugo, treće, i konačno dobijete zbilja vrhunskih proizvoda. Ulje je prepoznato po tome što spada u visoko intenzivna ulja sa visokom pikantnošću i gorčinom, te voćnošću koja je karakterizirana po zelenoj jabuci, kori banane, rikoli, tako dalje. Koliko danas imate stabala maslina? Naši maslinici su na 21 lokaciji, to je ta posljedica podjele zemlje posljednjih stoljeća. U konačnici oko 1000 maslina imamo, 300-tinjak mladih, 350 recimo mladih novog nasada i 600-tinjak starih maslina različitih godina, jer svaka generacija je sladila. Koji su najveći izazovi maslinarstva u ovom području Rogoznice? To je suša koja vam onemogućava da imate redovite prinose, da vaše masline se bolje razvijaju. Tome ne pridonosi niti malo lokalna samouprava i država koja ne daje da imate vodu u našoj županiji. Jednostavno ne možete dobiti priključak. Težak teren zahtijeva melioraciju krša, a zato trebate imati neke financijska sredstva. Ne prerada, nego berba je sporija. Kakvi su vaši daljnji planovi za budućnost OPG-a Laurenta? Sad imamo novi maslinik, vidit ćemo hoćemo li se nastaviti širi sa brojem maslina. Sad bi trebali ući neku fazu stabilizacije. Definitivno daljnji razvoj brandinga, novo etiketiranje, nove etikete. Zadržat ćemo se na 2 do 3 vrste ulja i kontinuirano biti promovirati ulje. I normalno svakodnevno, svako tjedno, svako mjesečno ulaganje u znanje, tehnologiju, vaše maslinike, vaše ulje, bez toga nema. Imate predivnu kušaonicu. Kada ste je otvorili i kako vas se može posjetiti? Kušaonica je ovdje otvorena prije 6 godina, jer sam shvatio da bez promocije, bez edukacije vaših kupaca, klijenata ne možete dobiti ništa. Može nas se posjetiti pozivom, porukama, mailom, osobnim dolaskom, šta god vam je draže. Nadražen je osobni dolazak, zato što onda možete imati taj osobni pristup čovjeku i rećemo kako, ali prihvaćamo sve vrste komunikacije. U svakom plodu masline iz Zečeva Rogozničkog skriva se spoj tradicije, prirode i predanog rada. OPG Laurenta dokaz je da se u srcu Dalmacije i dalje rađa pravo tekuće zlato. Maslinovo ulje koje čuva duh, miris i okus ovog kraja. Sunce na kraju dana, u moru plamen gasi, crveno nebo prozore pali, u milijun iskrica mali. Divna je riva mojega grada, blistavo bijela i tako mlada. Taj divni kutak moga života, kamena pjesma mojega grada. Korakom tihim prolazi život,
na rivi ovoj što vječno živi. Očevi, djeca i unuci neki pjevat će pjesmu o zadarskoj rivi. Divna je riva mojega grada, blistavo bijela i tako mlada. Taj divni kutak moga života, kamena pjesma mojega grada. Divna je riva mojega grada, blistavo bijela i tako mlada. Taj divni kutak moga života, kamena pjesma mojega grada. Kamena pjesma mojega grada. Poštovani slušatelji, još jednom samo da vas podsjetim i naravno da vas pozovem da dođete na današnji koncert. Slavimo hrvatske kompozitore. Zvali su me neki naši slušatelji pa su me pitali o kojim se to kompozitorima radi. Pa evo, podijelit ću s vama ovu informaciju koju ja imam. Dobit ćete na ulazu katalog redoslijeda glazbe koju ćete slušati, imati priliku doživjeti scenski u našoj crkvi. Fran Lhotka, Alfi Kabiljo, Franjo Krežma, Dora Pejačević, Jakov Gotovac, Josip Hatze, Frano Parać i Ivo Tijardović. Poštovani slušatelji, evo, to su kompozitori. To je hrvatska povijest glazbe u našem gradu. Pozivamo vas da dođete i da budete i vi dio cijelog ovog događaja u našoj Hrvatskoj katoličkoj crkvi ovdje u Vancouveru, to jest danas u 2:30 na koncert. Svi ste dobrodošli. Nakon koncerta zajedničko druženje, kavica i kolači. Dođite ili pozovite svoje prijatelje. Dođite svi zajedno. Komična opera Jakova Gotovca Eros onoga svijeta doživjela je praizvedbu 2. studenog 1935. u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. Od svih ocjena novoga dijela koje su se pojavile u tadašnjem tisku, najčešće se navodi ona koja tvrdi kako je još jedan hrvatski skladatelj napisao suvišno djelo. A navodi se upravo zato što se pokazalo veoma brzo kako je kritičar promašio, a ne skladatelj. Ero postaje jednom od najomiljenijih i najizvođenijih hrvatskih opera, te i danas živi na mnogobrojnim pozornicama. Jakov Gotovac stvorio je golem opus instrumentalnih i vokalnih dijela, od zborova i popijevki do opera zasnovanih na folklornim motivima, no uvijek je nastojao da to bude u duhu narodne glazbe, a ne doslovno prenošenje, to jest citat. I u glasovitom simfonijskom kolu i u eri to se čuje već u prvim taktovima. Simfonijsko kolo izvedeno je među ostalim na njujorškom stadionu pred tisućama slušatelja, a Ero je pjevan na 8 jezika u različitim dijelovima svijeta. Libreto je spjevao hrvatski književnik Milan Begović, koji je radnju Ere smjestio u neko mjestašce Dalmatinske Zagore. U selu se jednoga dana pojavljuje mladić Mića, otrcano odjeven, pa stoga i sumnjiv. Lakovjernim ženama i djevojkama predstavlja se kao Ero, koji se upravo spustio s onoga svijeta. Nakon niza komičnih zapleta između pustolona mladića, mlade ljepotice Đule, njezina oca Marka i maćehe Dome, plane ljubav između Đule i Jere, to jest Miće. Dijelo završava pomirbom mladih s gazdom Markom i maćehom i zadovoljstvom što je Ero zapravo vrijedan i ugledan mladić iz susjedna sela. Gotovac je taj sretan završetak radnje pretočio u niz raspjevanih fraza i jarija, a popularno završno kolo za soliste, zbor, plesače i orkestar koje uvijek iznova svojim zanosom osvaja publiku.
Nisam te upoznat ćaća, a krv u venama vri. Kad materi tvoja braća kažu da isti sam ti. Nisam te upoznat stari, puno je takvih ka ja, al to su privatne stvari, o tom se ne priča. Nisam uz tebe rasta i ne znam kako je to kad otac zagrli dite, kada mu zapriti zlo. Nisi me vraća iz škole kad hladno je stavija leć. Više me suze ne bole, na njih sam navika već. Evo sviram, tebi pjevam, dok hrvatski bajak vijori. Pa se pitam o svih zvijezda što trepere, koja si. Nisam te upoznat ćaća, samo slike ostale dvi. U maskirnoj s nekog terena diga ruke i smiješ se ti. Nisam te upoznat stari i premalo o tebi znam. Tako je bilo i šta ću, život sam učija sam. Evo sviram, tebi pjevam, dok hrvatski bajak vijori. Pa se pitam o svih zvijezda što trepere, koja si. Onih dana vaše slave, našeg ponosa. Moj ćaća. Godinama istražujući Vatikanske arhive, hrvatski povjesničar Dominikanac Stjepan Krasić došao je za mnoge do senzacionalnog otkrića. A to je da je hrvatski jezik u 16. i 17. stoljeću bio međunarodni jezik. Ovaj znanstveni rad sada je publicirao časopis ST Open sveučilišta u Splitu. U njemu ovaj profesor crkvene povijesti u Rimu otkriva da je hrvatski jezik Papa u 16. stoljeću izabrao kao sveslavenski jezik koji se zato predavao kao obvezni predmet na najuglednijim europskim sveučilištima, uključivši Oxford, Bolonju i Pariz. U 6 objavljenih dokumenata donosi tvrdi neosporne dokaze da je u 16. i 17. stoljeću hrvatski stekao prestižan status svjetskog jezika u europskim intelektualnim krugovima,
te na temelju savjetovanja uglednih jezikoslovaca o najpogodnijem jeziku komunikacije sa slavenskim narodima, Katolička crkva odabrala upravo hrvatski jezik. I zato je od Hrvata, mladog Isusovca s otoka Paga, Bartola Kašića, naručena izgrada gramatike hrvatskog jezika, koji je na njoj radio 4 godine i 1604. je objavljena u Rimu nakon što je u Veneciji Faust Vrančić izdao prvi rječnik hrvatskog jezika, uvrstivši ga tako među 5 najznačajnijih jezika ondašnje Europe. U Dubrovniku i uživo uključujemo autora dominikanca, profesora Stjepana Krasića. Koliko ste dugo proučavali Vatikanske arhive i koliko je ovo važno otkriće za hrvatski jezik? Ja sam u Rimu proveo lijepih 40 godina, od čega 4 godine kao student i 35 i malo više kao profesor. Svaki slobodan trenutak kad nisam bio u auli, bio sam negdje u arhivu ili u biblioteci tražeći hrvatske tragove. Imao sam sreću naići ono što niko drugi nije naišao, iako je bio na raspolaganju svima. Ja u to vrijeme nisam se htio baviti poviješću hrvatskog jezika ni jezikoslovljem, nego sam želio naći podatke o visokom školstvu u Hrvatskoj. I sreća me je poslužila da sam naišao baš na te važne dokumente u kojima pape propisuju evropskim sveučilištima koje ste vi malo prije spomenuli da moraju uvesti u svoj nastavni program hrvatski jezik. I onda sam prekinuo istraživanje od visokog školstva, a dao sam se na to jer sam shvatio odmah golemu važnost, povijesnu važnost hrvatskog jezika. Jer nešto tako, pa ste nismo smjeli se uopće nadati da bi moglo biti. Međutim, to je stvarnost koja je danas očita svima. Evo, tada je hrvatski jezik bio svjetski. Zašto i gdje se u međuvremenu taj hrvatski jezik izgubio? Hrvatski jezik je bio svjetski jer ga je crkva stavila na istu ravan sa najpoznatijim jezicima kao što su hebrejski, kaldejski, klasični grčki, s time da je ujedno uz hrvatski stavila i arapski, koji se morao učiti jer je crkva htjela imati dijalog, otvoriti dijalog sa islamskim svijetom. I taj jezik automatski dobio na važnosti koju nikada u povijesti nije imao ni prije ni kasnije. Ovi sveučilišta su učila taj jezik sigurno i da je ostavila ona trag u povijesnim dokumentima i kod tih naroda, evropskih naroda, to je, mislim, izvan svake normalne sumnje. Hrvatski je s time postao, pazite, ne samo evropski, nego panevropski jezik, skupa sa starim grčkim, skupa sa evropskim velikim jezicima koji danas vladaju, koji u to vrijeme nisu bili uzimani kao mjerilo za kulturu i sveučilišta. Što nakon ovog vašeg otkrića, koji bi trebali biti daljnji koraci znanstvenika koji se bave hrvatskim jezikom? Pa evo, ja mislim da bi trebalo biti da se ti podaci, ti dokumenti, odnosno ta saznanja pretvore i u nekakvu informaciju za same Hrvate. Hrvatski narod ima pravo znati svoju povijest, a to sve ovisi pa o našim jezikoslovcima. Oni bi trebali pokrenuti inicijativu da se to unese u sve školske udžbenike i uopće u našu nacionalnu svijest. To je jedini i logičan zaključak. U ovoj drugoj verziji ću biti. Evo, čestitamo vam još jednom na ovom vašem otkriću i hvala vam na uključenju RTL Danas iz Dubrovnika. Sa Dunava podiže se tama, plava zora najavljuje dan. Moja duša satkana osnova, tebi grade snivanje pisan. Dobro jutro, Vukovare divni, dobro jutro, cijelo
prava zora najavljuje dan, slobodna će golubica biti, Vukovarom opet gnjezditi. Dobro jutro, Vukovare divni, dobro jutro cijeloj Hrvatskoj. Da nam Dunav ostane u himni, mnoga mladost
Cijenjeni slušatelji, evo dolazimo i do kraja današnje emisije. Svima vama koji ste bili uz program Hrvatskog radija Vancouver danas neizmjerno hvala. Hvala vam na pozornosti, hvala vam na prekrasnim porukama koje ste poslali danas i vjerujem da ćemo se potruditi da svaka sljedeća emisija bude interesantnija i puno bolja. Evo, što reći? Što reći na kraju današnje emisije gdje smo imali priliku da čujemo poziv vama, cijenjeni slušatelji, da dođete, da povedete svoje prijatelje, da pozovete svoje prijatelje, slavimo hrvatske kompozitore. Prvi puta u hrvatskoj zajednici se organizira ovako nešto u našoj crkvi, Hrvatskoj katoličkoj crkvi Prečistog srca Marijinog u 2:30 danas. Dođite, povedite svoje prijatelje, pozovite svoje prijatelje, pokažimo koliko smo spremni da damo svoje vrijeme i da damo potporu onima koji su odvojili svoje vrijeme da bi ovoj hrvatskoj zajednici ponudili nešto novo. Naši gosti, ljudi koji su profesionalci u glazbi i koji će nastupiti za vas danas, neizmjerno im hvala i ovim putem iskoristit ćemo priliku da im se i zahvalimo na pozornici i vjerujemo da će crkva danas biti primjereno popunjena i na taj način ćemo pokazati svoje poštovanje. Hrvatski kompozitori su ostavili su djela nama i vjerujem da ćete se mnogi od vas sresti prvi puta s njima. Nakon ovog koncerta koji počinje u 2:30 ćemo se družiti zajednički u našoj crkvenoj dvorani uz kavu i kolače. Dođite i uvjerite se i sami. Danas u 2:30 u našoj Hrvatskoj katoličkoj crkvi. Jedno veliko hvala našem župniku koji je ustupio prostor da i članovi odbora, to jest članovi sekcije kulturne Hrvatske seljačke stranke Ivan Gundović ovdje u Vancouveru mogu sa svojim timom organizirati ovaj događaj. I što reći, mir i svako dobro.